Hvala potpredsjedniče. Poštovani državni tajniče, Petrokemija je jedina tvornica mineralnih gnojiva u RH. To je naša najveća kemijska industrija koja zapošljava 1300 radnika i sa 25% doprinosi regionalnom i lokalnom proračunu. Zbog poremećaja na tržištu geopolitičkih zbivanja, vrtoglavog rasta cijena plina koji je osnovni energent u proizvodnji mineralnih gnojiva, vidimo ne samo kod nas već i globalno na tržištu da su cijene mineralnih gnojiva rasle između 50 i 300%. Mene zanima što Vlada Republike Hrvatske poduzima kako bi omogućila poljoprivrednicima nabavu dostatne količine mineralnih gnojiva po pristupačnim cijenama kako bi oni mogli proizvesti dovoljno hrane po pristupačnim cijenama za sve nas. Također me zanima što Vlada Republike Hrvatske poduzima kako bi Petrokemija Kutina, koja od proljeća stoji, ponovo pokrenula svoju proizvodnju, jer mislim da je to tvrtka od nacionalnog strateškog interesa. Hvala lijepo. Zahvaljujem na vašem upitu. Dakle, dijelom sam već odgovorio. Kao nastavak mog odgovora, ono što Vlada poduzima je i kroz ovaj paket mjera koji je Vlada omogućila za ublažavanje inflacije, odnosno krize prema građanstvu, odnosno gospodarskim subjektima. Jedan iznos od skoro milijardu kuna je usmjeren prema poljoprivrednim proizvođačima, odnosno tvrtkama koje se bave preradom. U dijelu naše komunikacije sa Petrokemijom, zajedno sa nadležnim ministarstvom, Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja, također ćemo razmotriti mogućnosti proširenje strukture robnih zaliha i u tom dijelu također i vidjeti ovu mogućnost. Na razini EU se priprema prijedlog uredbe koji će definirati bescarinski tretman prema određenim sirovinama za proizvodnju mineralnih gnojiva koje dolaze iz trećih zemalja, tako da i u ovom dijelu pratimo situaciju i podržat ćemo svaki takav prijedlog koji će doprinijeti dostatnom količinom gnojiva prema našim poljoprivrednicima po pristupačnim cijenama.